Pozdrav, ja sam Mislav, novi inspektor. U današnjem kratkom videu ću vam predstaviti BMW serije 3 u oznaci 320D sa dizelskim motorom snage 140 kW. Vozilo je iz 2021. godine te ima pređenih 68.000 km. Od važnije opreme na vozilu možemo izdvojiti prednja LED svjetla, svjetla za maglu, parkirne senzore. Imamo ogrebotinu na prednjem braniku. Vozilo dolazi na aluminijskim felgama sa ljetnim gumama. Dobro je očuvano, stražna stakla su tonirana. Imamo krovni otvor. Stražnja svjetla su u LED izvedbi. Imamo stražnje parkirne senzore, stražnju kameru za parkiranje. Sitnije tragove može se ispolirati. Također i ovdje manja oštećenja. Vozilo smo provjerili sa našim mjeračem za debljinu laka, te smo utvrdili da je vozilo u prvome laku. Unutrašnjost, M sjedala, naslon za ruku, odlično očuvano. Imamo keyless ulazak u vozilo. Sva četiri prozora su na struju, retrovizor, retropodesivi sklopivi. Vozačevo i suvozačevo sjedalo podesio po visini. Bočnice kao nove. Evo, vozilo ćemo sada pokrenuti. Uredno radi. Potrebno je napraviti servis. Od važnije opreme imamo kožni multifunkcionalni volan s tempomatom, digitalnu instrument ploču, imamo ambientalno osvjetljenje, GPS navigaciju s dodirnim zaslonom, automatski trozonski klima uređaj, imamo ga također i tu sa USB-C priključcima. Vozilo smo provjerili sa našim dijagnostičkim uređajem te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Također šiber, crni krov, super auto. Odlična sportska limuzina od BMW-a u M paketu sa pouzdanim motorom niske potrošnje. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostaroj platformi. Na njega vam nudimo 12 mjeseci jamstva, te ga je također moguće kupiti putem leasinga. Očekujemo vas na probnoj vožnji. Hvala i lijep pozdrav.